Evo, ovo je, znači, muljak smo danas napravili u Kružnoj. Imali smo viškova te robe, odjeće koja se skupila dole za Sisak, Petrinju, u Baniju. I taj dio nisu htjeli, nije više bilo mjesta za voziti dole, nisu to htjeli primiti, tako da smo mi odlučili ljudima podijeliti to koliko treba, da se ne baci, da se iskoristi sve. Prvi put sam tu i ima dosta fora stvari. Što ste vi našli? Mislim neke jaknice, plaće. Jaknicu i rukavice. Aha. Da vam za drugu zimu. Super. Inače posjećujete Buvljake ovako? Evo prvi put. Evo ga ne mogu ni složiti.